i ove se godine sjećamo kako smo, zašto boja nije više boja, pokret je nemoćan, zašto boli još više, zašto nam je toga dana radost izmakla poput obećanja vode u isušenom zdencu. No mi svake godine skupljamo njihove pjesme i krademo rijeku najljepših snova samo za njih. Drage majke, dragi očevi, braće i sestre, obitelji poginule djece u Domovinskom ratu, dragi prijatelji i cijenjeni uzvanici, svake godine ovdje u spomenik prekinuto djetinjstvo trajno se sjećamo. Mali križ, velika žrtva. Polaganjem vijenca i paljenjem svijeće, počast kod spomen obilježja prekinuto djetinjstvo odat će i izaslanik predsjednika Republike Hrvatske, brigadir Ivica Pejaković, voditelj odsjeka za logističku potporu zapovjedništva za obuku i doktrinu, Fran Krsto Frankopan. O junačka, zemljo mila, Vlade Republike Hrvatske predvodi izaslanik predsjednika Vlade Republike Hrvatske Andreja Plenkovića, potpredsjednik Vlade i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved. U izaslanstvu je ministar demografije i useljeništva Ivan Šipić, izaslanik ministra obrane Ivana Anušića, general bojnik u mirovini Željko Živanović i izaslanica ministrice kulture i medija Nine Obuljen-Koržinek, pročelnica konzervatorskog odjela u Slavonskom Brodu Željka Perković. Za polaganje vijenca, svečani korak, u boj!